Općina Kiseljak je među onim sredinama u Bosni i Hercegovini gdje su načelnici iz reda hrvatskog naroda, a obvezale su se obnoviti osnovnu školu Dragutin Tadijanović u Petrinji. Projekt se ovih dana zaokružuje. Između ostalog, ono što je značajno za istaći, da je općinsko vijeće donijelo odluku da se 77 tisuća kuna uplati na račun škole Dragutina Tadijanovića iz Petrinje, tako da sve općine i gradovi gdje su načelnici iz reda HDZ-a su donijeli odluku da će obnoviti jedan javni objekat. Izabrali smo tu osnovnu školu i evo, ja se nadam da ćemo u šestom mjesecu da će se krenuti s radovima, tako da će djeca već za narednu školsku godinu moći ići u obnovljenu zgradu osnovne škole u Petrinji. Na sjednici je raspravljano i o povremenom onečišćavanju rijeka koje uljepšavaju Kiseljak, naravno onda kada nisu mutne i muljevite. Zaključeno je kako će tomu pitanju uskoro biti posvećena i tematska sjednica općinskog vijeća. Ide to prekršajni nalog, ide kazna prekršajna za zagađivače. Evo, međutim, to se od suda do suda povlači. Nadam se da ćemo na sjednici tematskoj, koja će biti posvećena samo zaštiti okoliša, između ostalog naglasak će biti na ove naše tri rijeke, odnosno tri rijeke koje protiču kroz općinu Kiseljak, Kreševica, Lepenica i Fojnica, i želimo stati u kraj već jedan put zagađivačima. Općina Kiseljak i njezini čelnici nemaju razloga, naglašava načelnik, ništa zataškavati niti bilo koga štititi. Kada je u pitanju ono prijepor, čija je to nadležnost? Je li to županijska, je li to federalna, općinska? U svakom slučaju nije, jer mi nemamo tu mjerodavnost kad su u pitanju vode i vodna dobra, ali moramo voditi računa o javnom dobru. Pogotovo moramo voditi računa o zaštiti okoliša, o zaštiti rijeka, općenito o zaštiti okoliša. Evidentno je da imamo problema na terenu, da imamo jako puno neodgovornih gospodarstvenika, a također jako puno neodgovornih građana koji odlažu na neprimjeren i na neodgovarajući način svoj otpad. Toga smo svjedoci. Evo, i u samom gradskom središtu i svim naseljenim mjestima na području općine Kiseljaka, njih je 82. U svakom imamo barem jednu nelegalno odlagalište komunalnog otpada. Evo, moramo i na taj način poslati poruku ne samo gospodarstvenicima, već i nama svima koji živimo na području općine Kiseljak, da promijenimo naš odnos prema okolišu, prema sredini u kojoj živimo i od koje živimo. Odnos prema životnoj sredini u Bosni i Hercegovini je ne na niskoj grani, nego duboko zatrpan u zemlji, čast izuzecima. A kada se priroda pobuni i podivlja, onda su nam krivi i vlast i mjesec zbog plime i osjeke i sječa šume i brdo što se baš tu nacalilo i svi i sve, samo ne mi sami.